trenutno imamo proračun u užem i u širem smislu, znači grada Zagreba, i zajedno sa proračunskim korisnicima od oko 2,5 milijarde eura, tako da sa rebalansom ćemo taj proračun povećati za oko 10%, što otprilike znači da će nam i prihodi nešto manje od toga rasti, doduše, međutim naši troškovi rastu u tom smjeru, zato što nakon što je izglasan proračun prošle godine, početkom prosinca u gradskoj skupštini, smo imali povećanje plaća od oko 15% u gradskim dječjim vrtićima, u gradskoj upravi, u gradskim kulturnim ustanovama i među vatrogascima, isto tako od oko 12% plus neoporezivi svi mogući izdaci kad govorimo o gradskim poduzećima, Zagrebački holding i ZET. Da bi mogli i dalje ne povećavati cijene komunalnih i javnih usluga, bitno je povećati subvencije u gradskom proračunu, tako da kako nam rastu prihodi, tako nam rastu i troškovi, i zato će primarno rebalans biti oko toga. Znači da i dalje osiguramo da do kraja godine ne rastu cijene za građane kad govorimo o bilo kojoj komunalnoj i javnoj usluzi.